U današnjoj 100. emisiji Necenzurirano istražujemo pozadinu afere Agrokor. Koje opasne, tajne afere Agrokor od javnosti žele sakriti i vlast i mediji? Zašto je stvarno ugašeno saborsko istražno povjerenstvo za aferu Agrokor? Radi li se u aferi Agrokor zapravo o dobro kontroliranoj krizi i kontroliranim medijskim napisima kojima se želi sakriti kriminalno-korupcijski sistem iza tog tranzicijskog tajkunskog carstva? U današnjoj emisiji iznosim detalje svojeg 20-godišnjeg istraživanja o pozadini poslovanja Agrokora. Ja sam Domagoj Margetić, a vi gledate Necenzurirano. Sve je počelo, možemo reći, jednim zakonom. I to zakonom o prestanku važenja zakona o ispitivanju porijekla imovine i oduzimanju nezakonito stečene imovine, kojeg je na sjednici 26. travnja 1990. godine donio Sabor Socijalističke Republike Hrvatske pod presjedanjem tada SDP-ovog predsjednika Sabora Anđelka Runjića. Samo dan kasnije, 27. travnja 1990. godine, SDP-ov predsjednik tadašnjeg predsjedništva Republike Hrvatske, Ivo Latin, donio je ukaz kojim je proglasio ovaj zakon, čime su njegove odredbe praktički stupile na snagu, važećim. Parlamentarnu većinu tada je imao tadašnji SKH SDP, kojeg je vodio Ivica Račan. Bilo je to tek mjesec dana prije nego što će vlast preuzeti Tuđmanov HDZ. Ne možemo se ne zapitati, radi li se baš tek o slučajnosti? Je li slučajno da je jedna od zadnjih odluka i jedan od zadnjih zakona kojeg je donio Sabor Socijalističke Republike Hrvatske s SDP-ovom apsolutnom većinom zapravo zakon koji je omogućio da se nakon te 90. godine mnogi nekontrolirano i netransparentno bogate? Da zakon o ispitivanju porijekla imovine, kojim slučajem tih godina, nije bio stavljen van snage, pitanje je kako bi se ostvario projekt ratno-profiterske tajkunizacije Hrvatske. Je li moguće da je uoči HDZ-ovog preuzimanja vlasti 1990. godine postojao nekakav tajni dogovor s vrhom SDP-a? Je li donošenje ovog itekako spornog zakona možda bilo dio paketa tih političkih dogovora i pogodbi? Uostalom, i Ivica Todorić dolazi iz nekada moćnih krugova SKH, kojima je pripadao i bio blizak njegov otac, za kojeg mnogi govore kako je, usprkos kaznenom progonu u socijalizmu, uživao političku zaštitu nekadašnjeg vladara iz Sjene, Ivana Krajačića Steve. Uostalom, jedan detalj koji je do danas ostao nepoznat široj javnosti povezuje obitelj Todorić s kasnijim političkim i društvenim promjenama koje su se dogodile u Hrvatskoj 90. godina. Priča je to o Krajačićevom crnom telefonu koju znam praktički iz prve ruke i koju sam imao priliku čuti od čovjeka koji je čuvao tajni Krajačićev privatni kabinet u blizini Zagreba. Od početka 1960. pa sve do početka 1980. godina, jedan od najmoćnijih ljudi u bivšoj Jugoslaviji, Ivan Krajačić Stevo, imao je kraj Zagreba svoj tajni privatni kabinet, kojeg je između ostalog koristio i za tajne sastanke i susrete s akterima nekadašnjeg takozvanog Hrvatskog proljeća. Kabinet je bio smješten u starom austrijskom dvorcu, 40 kilometara od Zagreba, a pripadao je tadašnjem agrokombinatu, kojem se na čelu, slučajno ili ne, nalazio Ante Todorić, otac donedavnog vlasnika Agrokora, inače bliski Krajačićev prijatelj i suradnik. Prema svjedočenju čuvara Krajačićevog kabineta, kojeg sam imao priliku i osobno posjetiti, socijalistički je moćnik zadnji put u kabinetu boravio 1985. godine. A sve do početka 90. u kabinetu se ništa nije promijenilo.
Mnogi dobro upućeni svjedočili su o tome kako je upravo iz tog tajnog kabineta Krajačić rukovodio projektom tranzicije i društveno-političkih promjena koje su uslijedile tek nakon njegove smrti krajem 80. i početkom 1990. godina. Prema svjedočenju više izvora, najpovjerljiviji sastanci hrvatskog političkog, partijskog i tehnokratskog vrha krajem 1960. i početkom 1970. godina sve do sloma takozvanog hrvatskog proljeća održavani su u tom skrivenom Krajačićevom uredu. Kako god bilo, činjenica je da su mnogi akteri iz tog vremena i pripadnici užeg i šireg Krajačićevog kruga ljudi nakon njegove smrti i promjena 1990. godina završili kao najmoćniji i ključni igrači tranzicijskih procesa i igara. A Agrokombinatova vila, odnosno ovaj tajni Stevin kabinet, bio je ključno mjesto na kojem su zacrtane dugoročne smjernice tehnokratske elite koja je pod krinkom osamostaljivanja Hrvatske osiguravala svoje buduće pozicije moći u predstojećem tranzicijskom razdoblju. Dakle, nije nevažna činjenica da je Ante Todorić u Agrokombinatovoj vili u blizini Zagreba omogućio Ivanu Krajačiću Stevi i njegovom krugu održavanje tajnih sastanaka, dogovora, susreta i kojekakvih razgovora. Radilo se o tehnokratskoj eliti, nastaloj uz pomoć Krajačićevog parapartijskog, paradržavnog, paraobavještajnog i parapolicijskog aparata, kojoj je cilj bio uspostava novih odnosa ekonomske, financijske i bankarske moći na ovom prostoru. Do danas zapravo nije utvrđeno koliko je tehnokratska elita, koja je kontrolirala najveća tadašnja društvena poduzeća u bivšoj Jugoslaviji pod Krajačićevim pokroviteljstvom, a Ante Todorić i primjerice Vanja Špiljak bili su vrh te strukture, iznijela u inozemstvo novca iz društvenih poduzeća u razdoblju od 1968. godine pa sve do kraja 80. godina 20. stoljeća. Ali u tome je ključ očito najtajnijih tranzicijskih dogovora takozvane stare i takozvane nove vlasti u promjenama 90. Tu istu financijsku infrastrukturu nakon raspada bivše Jugoslavije, dakle iste banke registrirane u inozemstvu koje su bile djelomično u vlasništvu društvenih poduzeća iz Hrvatske, koristila je u dogovoru s tom tehnokratskom strukturom nova politička elita. Mnogi su upravo u tim dogovorima postali moćni tranzicijski tajkuni ili pak utjecajni politički moćnici. Stavljanjem izvan snage nekadašnjeg zakona o ispitivanju porijekla imovine, tehnokratskoj eliti je omogućeno da njihovo dugogodišnje iznošenje novca iz društvenih poduzeća na tajne račune u inozemstvu naprosto prođe bez posljedica. Odnosno, upravo je pripadnicima tehnokratske elite, koji su očito ušli u dogovore s HDZ-ovom nastupajućom vlasti, omogućeno da se donošenjem takvog zakona legalizira njihova imovina stečena na temelju pozicija moći koje su zauzimali u nekadašnjim društvenim poduzećima. Teško je i naivno povjerovati da je sve bila tek slučajnost. Ovom zakonu doduše prethodilo je donošenje novih zakonskih propisa u bankarstvu, kojim je daleko od očiju javnosti omogućena privatizacija banaka. Radilo se o Zakonu o bankama i drugim financijskim organizacijama koji je donesen u vrijeme savezne vlade koji se na čelu nalazio Ante Marković. Na temelju tog zakona, uski krug pripadnika tehnokratske bankarske elite preko noći je preuzeo potpunu kontrolu nad poslovnim bankama, a time, kroz kredite, investicije, hipoteke i zaduženja, kontrolu nad velikim ekonomskim sustavima u zemlji ili pojednostavljeno nad većinom vrijednih društvenih poduzeća koja su nakon toga upravo uz pomoć tih istih banaka završila u rukama tranzicijskih tajkuna. U tim su procesima prednjačile primjerice Privredna banka Zagreb, Zagrebačka banka, Ljubljanska banka, Jugobanka Beograd, ali i mnoge druge bankarske institucije.
Izvješće o procesu osnivanja, odnosno preoblikovanja banaka u dionička društva ili društva s ograničenom odgovornošću, koji je proveden na temelju Zakona o bankama i drugim financijskim organizacijama, a koje izvješće je Hrvatskom saboru 18. srpnja 2005. godine podnio tadašnji guverner Hrvatske narodne banke Željko Rohatinski, u potpunosti potvrđuje ove informacije. Ovim dokumentom, koji je neko vrijeme skrivan od javnosti, guverner HNB-a priznao je praktički kako se kod procesa privatizacije banaka radilo o netransparentnom i moguće koruptivnom procesu koji je odrađen čak i mimo Hrvatske narodne banke kao središnje banke u Hrvatskoj. Što je još čudnije, Rohatinski je izvješćem potvrdio kako HNB kod sastavljanja ovog dokumenta nije izvršila direktnu kontrolu i provjeru dokumentacije u pojedinim bankama, nego je izvještaj sastavljen na temelju odgovora na upitnik kojeg je HNB poslala upravama pojedinih banaka na ispunjavanje. Dakle, Središnja nacionalna banka, Hrvatska narodna banka, nije sama utvrđivala i kontrolirala tijek postupka privatizacije i preoblikovanja banaka, nego su jednostavno vjerovali na riječ podacima koje su uprave banaka ispunjavale u obrascu upitnika kojeg su im poslali iz Središnje banke. Osim toga, guverner HNB-a priznao je kako, citat, Hrvatska narodna banka ne može navesti sve pojedinosti o osnivanju, odnosno preoblikovanju svake pojedine banke, što je zapravo značilo da središnja monetarna vlast u zemlji nije bila u mogućnosti iskoristiti svoje ovlasti da u potpunosti utvrdi tijek procesa pretvorbe i privatizacije banaka u Hrvatskoj. Također, dva podatka iz izvještaja guvernera Rohatinskog potvrđuju tezu kako se kod procesa tajkunizacije radilo o dobro smišljenom, planiranom i projektiranom procesu koji se nije dogodio ni slučajno, ni stihijski. Rohatinski tako navodi kako se, citat, Zakon o pretvorbi društvenih poduzeća koji je donesen u travnju 1991. godine nije odnosio na banke, jer su, kako kaže, ponovno citat, u vrijeme donošenja ovog zakona banke već bile osnovane i poslovale kao dionička društva. Prema ovom dokumentu, do kraja 1989. godine na taj su način preoblikovane, odnosno osnovane, najveće banke u Hrvatskoj. Privredna banka Zagreb, Zagrebačka banka, Slavonska banka Osijek, Splitska banka, Riječka banka, Sisačka banka, Dubrovačka banka, Varaždinska banka, Vukovarska banka, Županjska banka, Jadranska banka, Dalmatinska banka, Karlovačka banka, Istarska kreditna banka, Požeška banka, Komercijalna banka Zagreb, Vinkovačka banka, Međimurska banka Čakovec, Istarska banka Pula, Bjelovarska banka, Ljubljanska banka, Podravska d.d. Koprivnica i Samoborska banka. Istovremeno, u 1989. godini, dvije su banke dobile dozvolu za osnivanje. I to Zadružno privatna banka d.d. Zagreb, kasnije preimenovana u Ilirija banku, i Banka male privrede, kasnije preimenovana u Croatia banku d.d. Zagreb. Radilo se o lukavo smišljenom procesu. Naime, banke su preoblikovane u dionička društva, a kao dioničari su upisana društvena poduzeća, najveći privredni sistemi u Hrvatskoj, koji su upravo kod tih istih banaka, čiji su bili nominalni vlasnici, imali i najveća kreditna i investicijska zaduženja. Pa su ujedno banke, čiji su formalno vlasnici bila ta poduzeća, bile i najveći vjerovnici svojim nominalnim vlasnicima. Ta je situacija kasnije bila presudna u procesu tajkunizacije. Naime, kod pretvorbe i privatizacije društvenih poduzeća nakon 1991. godine, banke su svoja potraživanja i dospjele kreditne obveze poduzeća pretvarale u svoje vlasničke udjele u tim društvenim poduzećima, pa su često postajali ključni suvlasnici vrijednih privrednih sistema koje su potom kroz menadžerske kredite i razne zakulisne privatne dogovore i kombinacije prodavale novim tranzicijskim tajkunima. Ivica Todorić bio je jedan od najpovlaštenijih pojedinaca u tim procesima. Agrokor je izrastao
upravo u tim procesima, uz logističku pomoć, bankarske s jedne strane i političke elite s druge strane. Agrokor je očito bio državni projekt, ali ne kao što to javnost misli projekt stvaranja 200-tinjak tajkunskih obitelji u Hrvatskoj. To je tek dio priče. Rekao bih bačen kao kost javnosti da se tim mitom naprosto zabavlja. Stvarni tranzicijski sistem iza priče o Agrokoru puno je ozbiljnija stvar, o kojoj i danas, nakon izbijanja afere Agrokor, svi podjednako šute. Buka oko afere Agrokor zapravo još jednom najviše pomaže skrivanju prave istine o ovoj aferi. Ključna priča afere Agrokor krije se u toj organiziranoj i osmišljenoj sprezi bankarskog sustava, političke elite, zakonodavne, izvršne i sudbene vlasti, koja jasno upućuje na to da se radilo o izgradnji oligarhijskog tranzicijskog modela koji je na vrhu piramide kontroliran iz jednog centra moći. Taj trag se zapravo svom ovom bukom oko afere Agrokor želi sakriti, tako da od cijelog kaosa informacija i dezinformacija trag afere ne dovede do prave priče, do tranzicijskog oligarhijskog sistema iza Agrokora, do mreže tranzicijskih povjerenika koji su kontrolirali crne tokove tranzicijskih balkanskih milijarda, do zakulisnih parainstitucija moći svojevrsnog paradržavnog aparata uspostavljenog još u vrijeme Krajačićevog klana, a koji je u tranziciji iz sjene preuzeo sve strateške pozicije moći u zemlji i zemlju pretvorio u neku vrstu svoje kriminalne organizacije. Opasnost od razotkrivanja tog sistema iza projekta Agrokor za mnoge je prevelika. Političkoj eliti bi ugrozila pozicije moći jer bi se razotkrilo tko je sve sudjelovao u tim operacijama, a tajkunsko-bankarskoj eliti ugrozilo bi financijske pozicije moći i, što je još gore, imovinu. Na shemi sistema iza projekta Agrokor počiva zapravo cijeli tranzicijski sistem i hijerarhija stvarne moći na ovim prostorima zadnjih četvrt stoljeća. Afera Agrokor, ukoliko bi se govorilo o stvarnoj pozadini priče i kad bi se postavljala prava pitanja, ugrožava tu tranzicijsku arhitekturu i zato čini se aferom Agrokor taj sistem, sakriven iza Agrokora, pokušava vrlo lukavo kontrolirati štetu i domet cijele afere, odnosno osigurati da cijela afera ne ode predaleko i da sustav iza ove sheme naprosto ne bude razotkriven. Ostanite s nama nakon reklamnog bloka. Prije nešto više od 20 godina, krajem 1999. godine, inspektori tadašnjeg deviznog inspektorata Ministarstva financija Republike Hrvatske redovnom kontrolom devizno-kreditnog poslovanja Kreditne banke Zagreb, tada pod kontrolom Agrokora i Ivice Todorića, otkrila je financijsku shemu za koju su smatrali da predstavlja kršenje više zakonskih propisa, te kako se moguće radi o financijskim operacijama koje indiciraju na operacije organiziranog pranja novca preko Agrokora i povezanih pravnih i fizičkih osoba te bankarsko-financijskih institucija. Službena izvješća o kontroli poslovanja Kreditne banke Zagreb i Agrokora devizni su inspektori predali tek sredinom 2000. godine tada novom ministru financija, SDP-ovom Mati Crkvencu, koji je prema insajderskim informacijama zabranio nadležnim inspektorima i inspektoratu provođenje daljnjih istražnih aktivnosti u odnosu na Agrokor, Todorića i s njima povezanih poduzeća, banaka ili fizičkih osoba. No, činjenica je da je nakon što je razotkrivena financijska shema iza Agrokora, Todorić odlučio prodati Kreditnu banku Zagreb, a Agrokorove financijske sheme nastavljene su, kako to otkrivaju kasniji dokumenti, preko Hypo grupe u Austriji, Hrvatskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, te preko Štedbanke u Zagrebu, preko koje su u tajnosti poslovali takozvanom shemom Galileo, sve do izbijanja afere Agrokor.
Izvještaj deviznih inspektora Ministarstva financija o financijskim aktivnostima Agrokora, za koje su smatrali da se radi o operacijama pranja novca, do danas se čuva kao jedna od najstrože čuvanih službenih tajni Ministarstva financija, a kao tajni dokument dosje Agrokor klasificiran je u vrijeme SDP-ove vlade. A tajnu schemu financijskih tokova preko Agrokora nastavile su podjednako čuvati i sve sljedeće, bilo HDZ-ove, bilo SDP-ove vlade. Nije uostalom niti nebitna činjenica da je Agrokor, odnosno Ivica Todorić, podjednako financirao i jednu i drugu političku stranku i time naizmjenično financijski pomagao i opoziciju i vlast. No da su tad institucije bile zainteresirane reagirati, opasni financijski vrtuljak Agrokora bio bi zaustavljen. Cijela afera danas ostavlja otvorenim brojna pitanja na koja danas niti mediji, niti parlamentarne političke stranke ne traže odgovor. Prvo je, naravno, pitanje porijekla novca koji je prolazio kroz Agrokor. Ne samo pitanje porijekla Todorićeve imovine, nego pitanje porijekla novca koji je transferiran kroz godine preko Agrokora. Odnosno, legitimno je postaviti pitanje koje je ključ svih pitanja afere Agrokor, a to je li Agrokor zapravo bio dobro osmišljen sistem za pranje novca državnog i paradržavnog aparata, legalne i nekakve paralelne vlasti u Hrvatskoj. Radi li se o projektu osmišljenom u državnom vrhu u kojeg su bili umješani, involvirani i upleteni svi imalo značajni igrači u Hrvatskoj, kako oni politički, tako društveni, ali i oni obavještajni, paraobavještajni, kriminalni i podzemni, ali često i oni u pravosuđu. Vlast u Hrvatskoj je, naime, ratnih 90. godina imala jedan ozbiljan problem kojeg je morala riješiti ispod radara kontrole takozvane međunarodne zajednice. Hrvatskom, ali i Balkanom, u to je vrijeme cirkuliralo protuvrijednosti na desetke milijarda današnjih eura, kojima su raspolagale najvećim dijelom političke elite u Zagrebu, Beogradu, Sarajevu i Ljubljani. Najveći dio tog novca bio je sumnjivog, odnosno nelegalnog porijekla. Radilo se dakle o crnom novcu koji nije bio prikazan niti u službenim bilancama država iz kojih je dolazio, odnosno odlazio, niti je bio prikazivan kao protok novca u državnim proračunima tih zemalja. Radilo se, po procjenama koje su svojevremeno iznesene u Europskom parlamentu i Europskoj komisiji, a nikad nisu opovrgnute, o najmanje 150 milijarda eura novca iznesenog iz država nastalih raspadom bivše Jugoslavije. Na hrvatski dio kolača, prema svim procjenama i dostupnoj dokumentaciji, otpada najmanje 47,7 milijarda eura. No, kad se toliki novac uspio koncentrirati u rukama tranzicijskog ratno-profiterskog sistema moći na Balkanu, glavni je problem bio kako taj novac ubaciti u legalne financijske tokove. Odnosno, kako taj novac uvjetno rečeno legalizirati kako bi postao stvarni i upotrebljivi novac kojeg se više ne mora skrivati. Schemu rješenja ovog problema svojevremeno mi je na sastancima koje smo imali od 2006. godine pa sve do njezine smrti otkrila Borka Vučić, nekad poznata kao Miloševićeva bankarica, žena koja je bila dugogodišnji bankar i bliski Miloševićev suradnik, ali koja je bila i suradnik brojnih hrvatskih bankara. Tad je kao rješenje za pranje crnih i krvavih balkanskih milijardi osmišljena povjerenička šema u kojoj su zajedno sudjelovali pripadnici balkanskih, političkih, ekonomskih i kriminalnih elita, koje je u tom trenutku povezao onaj najvažniji interes – novac. Zajednički projekt koji ih je trajno učinio ratno-profiterskim partnerima iza kulisa balkanskih ratnih sukoba bilo je organizirano pranje i izvlačenje novca teško desetke milijarda eura, što iz javnih, dakle državnih izvora, što iz crnih, drugim riječima, kriminalnih izvora. Novac je prvo trebalo sakriti od nadzornih institucija međunarodne zajednice, a potom ga oprati ispod radara tih istih institucija da bi ga se nakon toga ubacilo u legalne financijske tokove pred nosom tadašnje Europske zajednice, kasnije Europske unije.
deseci krvavih balkanskih milijarda, tako su postali najveća priča o pranju novca u Europi nakon Drugog svjetskog rata. Poslije ratnog plijena umjetnina opljačkanih u Drugom svjetskom ratu, ovo je postao najveći plijen na tlu Europe ikad. Europi pred nosom, Briselu pred očima. Malo tko danas može reći da nije ništa znao. Ni elite u Zagrebu, Ljubljani, Sarajevu i Beogradu, koje su u tome sudjelovale, niti elite u Beču, Berlinu, Minhenu, Rimu, Budimpešti, Parizu, Cipru, Briselu, Washingtonu i pogotovo Londonu, koje su znale za ove sumnjive tokove novca, a počesto su iza kulisa pružali i svu potrebnu logistiku da bi se operacije pranja novca takvog opsega uopće mogle organizirati. U prvoj fazi novac je sa tajnih računa preko poslovnih banaka registriranih u Hrvatskoj prebacivan na tajne račune offshore kompanija na Cipru, zatim na tajne račune kod nekoliko poslovnih banaka pod vlasničkom kontrolom Beograda i Zagreba, i to Bank Franco-Jugoslav u Parizu, Anglo-Jugoslav Bank Limited u Londonu, LHB International u Frankfurtu, te Adria Bank AG sa sjedištem u Beču. Ali su u operacijama sudjelovale i brojne druge poslovne banke registrirane u više zemalja članica Europske unije, koja je već u to vrijeme imala prilično postrožene propise za sprječavanje pranja novca, ali su kontrolne institucije u tadašnjim zemljama članicama očito odlučile okrenuti glavu na drugu stranu i na taj način pogodovati elitama iz bivše Jugoslavije u pranju krvavih balkanskih milijardi. U cijeloj su toj financijskoj mreži godinama primjerice sudjelovale Erste Bank Villach, Berliner Handels und Frankfurter Bank Frankfurt, BLB München, DG Bank Njemačka, Ciparska Popular Bank Public, Hellenic Bank Public, Eurobank Cipar, Citibank Atena, Union Bank of Switzerland, Swiss Bank Corporation, Credit Suisse, Raiffeisen Bank Austria, Kartner Sparkasse Klagenfurt, Bank Austria Graz i Bavag. Dakle, od današnjih zemalja članica Europske unije i onih koje su to još uvijek formalno, iako na odlasku, u ovim operacijama pranja krvavih balkanskih milijarda sudjelovale su Austrija, Njemačka, Velika Britanija, Francuska, Italija, Cipar, Grčka, Slovenija i Hrvatska. Dok su izvan Europske unije naše elite logistiku imale u Sjedinjenim Američkim Državama, Rusiji, Kini, Bjelorusiji, Švicarskoj, Lihtenštajnu te primjerice Britanskim Djevičanskim otocima. Kad su u haškoj istrazi protiv Slobodana Miloševića međunarodni istražitelji dobili nalog da istraže i utvrde financijske tokove iz Srbije tijekom međunarodnog embarga Beogradu, na Balkanu je nastala prava panika. Strogo povjerljivo izvješće, koje je 29. svibnja 2002. godine haškom tribunalu podnio istražitelj Morten Torkildsen, iskusni norveški istražitelj financijskih prijevara i revizor, razotkrilo je jedno od najstrože čuvanih tranzicijskih tajni Beograda i Zagreba. Tajnu o zajedničkim bankama preko kojih su elite u Zagrebu i Beogradu istovremeno i dogovorno izvlačile novac na tajne račune u inozemstvu. Radilo se prije svega o zajedničkom srbijansko-hrvatskom suvlasništvu nad bankama preko kojih je prema tom izvještaju Milošević izvlačio i prao novac, a prije svega podijeljenom vlasništvu političkog Zagreba i Beograda nad dionicama Bank Franco-Jugoslav u Parizu i Anglo-Jugoslav Bank Limited u Londonu, koje su ujedno bile i prve, uvjetno rečeno, garaže u koje su pripadnici elite iz Hrvatske i Srbije parkirali zamračene milijarde iznesene iz tih zemalja. No, Torkildsenov izvještaj samo je razotkrio zašto su sredinom 90. godina, a aktivnije nakon 1996. godine, pripadnici hrvatske i srbijanske elite bili prisiljeni reorganizirati shemu međunarodnih operacija pranja novca. Naime, kako to dokazuje izvještaj norveškog istražitelja, podnesen nekoliko godina kasnije, sredinom 90. godina međunarodne su se institucije već naveliko bavile istragama financijskih tokova s Balkana, odnosno iz zemalja bivše Jugoslavije, kako bi se utvrdilo na koje su načine vlasti pojedinih zemalja kršile
i izbjegavale međunarodni embargo na nabavku oružja. Teško da je netko tada pretpostavljao na kakav veliki trag krvavih balkanskih milijardi će doći ta istraga. No samo pokretanje ovih istraga sredinom 90-ih bilo je alarm Zagrebu i Beogradu da se dotadašnje operacije pranja novca preusmjere sa banaka koje su došle pod radar međunarodnih institucija na manje izložene financijske institucije. Dogovori su koordinirani na tajnim sastancima u Zemunu, a preko Hrvatske je dogovoreno da se sve te financijske operacije, ali i novac sa tajnih računa, kao i povjerenička mreža koja je kontrolirala izneseni novac, prebaci kod tada male provincijalne banke u Klagenfurtu, kasnije poznate kao Hypo Alpe Adria Grupa. Kako su u to vrijeme već ustanovljeni i brojni novi mehanizmi kontrole financijskih tokova, pogotovo u Europi, aktivniju ulogu u ovim operacijama umjesto državnih institucija, tad su morali preuzeti, recimo to tako, državni tajkuni i bankari u Hrvatskoj i Srbiji, koji su postali ujedno i glavni operativci pranja milijardi eura s tajnih računa. Tako je, recimo, aktivirana svojevrsna šifra Hypo, u kojoj je u legalne financijske tokove trebalo ubaciti desetke crnih milijardi eura, koje su do tog trenutka skrivane po tajnim računima kod više banaka u svijetu. Bila je to druga faza cijele operacije, u kojoj je postala jasna i uloga tranzicijskih tajkuna u Hrvatskoj i Srbiji. Naime, kao posebna tranzicijska elita, ovi tajkuni, čiji su značajniji predstavnici svakako Ivica Todorić i Miroslav Mišković, prvi Tuđmanov, drugi Miloševićev tajkun, nisu nastali samo kako bi se u rukama izabranih pojedinaca koncentriralo vlasništvo značajnih kompanija u privredama tih zemalja. To je tek jedan, i to onaj javni dio priče. Drugi, puno važniji dio tog projekta, skrivao se u namjeri Beograda i Zagreba da preko takvih nominalno privatnih privrednih sistema u drugoj polovici 90-ih i kasnije operu, odnosno u legalne financijske tokove, ubace milijarde koje bi inače ostale ilegalne i skrivene po tajnim računima koji bi prije ili kasnije došli na udar međunarodnih ili pojedinih nacionalnih, nadzornih, financijskih i drugih institucija. U tom projektu legalizacije desetaka milijarda eura iznesenih na tajne račune pod kontrolom povjerenika političke, tajkunske, financijske i bankarske elite u Hrvatskoj, Agrokor je igrao jednu od ključnih uloga, a razotkrivanje cijele pozadine afere prijeti tranzicijskoj arhitekturi moći i njihovom očuvanju stečenih pozicija moći. U svemu je presudnu ulogu na izvjestan način odigrao i Europski parlament, kad je 2013. godine pokrenuta inicijativa o postroženju propisa koji se odnose na sprječavanje pranja novca, suzbijanje poreznih utaja, te sprječavanje financijskih operacija koje ugrožavaju stabilnost europskog financijskog sistema, jedna od prvih i ključnih odluka institucija Europske unije odnosila se na ovakve financijske operacije. Naime, te je godine dokinuta bankarska tajna kakvu su do tad poznavali europski pravni sustavi i banke su na neki način izmjenama zakonodavstva u većini europskih zemalja ipak prisiljene na suradnju s pravosudnim tijelima u istragama slučajeva pranja novca i utaja poreza. S druge strane, bankama je ukinuta mogućnost da i dalje za svoje klijente otvaraju i drže takozvane tajne ili povjereničke račune, te su propisi izmijenjeni utoliko što na zahtjev nadležnih institucija banka mora otkriti stvarnog vlasnika nekog računa ili financijskih sredstava i to sve do fizičke osobe koja je stvarni vlasnik određenog novca. Samo nekoliko mjeseci kasnije, sredinom te iste godine, Hrvatska je postala članicom Europske unije, čime su i njene obveze poštivanja zajedničke pravne stečevine bitno postrožene, a mogućnost izbjegavanja tih strogih propisa svedena na minimum. Stvoren je, dakle, gotovo preko noći, takav financijski ambijent na kojeg niti naši tranzicijski tajkuni, pa i onaj najmoćniji Ivica Todorić, ali ni pripadnici političke elite i bankarski moćnici
naprosto nisu naviknuli. Pojednostavljeno gledano, Agrokor je kao sistem mogao poslovati stabilno sve dok je preko Agrokora u legalne financijske tokove konstantno tijekom više od 20 godina ubacivan crni novac, odnosno novac sumnjivog porijekla s tajnih računa koji je preko Agrokora prolazio kroz operacije pranja novca kako bi ga legalizirali. Protok tih crnih milijardi s tajnih računa bio je neka vrsta stalne financijske transfuzije koja je ekonomski krvotok Todorićevog koncerna održavala na životu i osiguravala njegovo manje više redovno funkcioniranje. Ozbiljniji problemi nastali su kad sistem tajnih računa i tog crnog financijskog vrtuljka više nije mogao funkcionirati kao prethodnih tranzicijskih godina. Izbijanjem afere Hypo cijeli je sistem već bio dovoljno ugrožen iz više razloga. Prvo, jer su milijarde tajnih računa u jednom trenutku, na brzinu i bez prethodnog planiranja morale biti prebačene na neko novo sigurno mjesto. Dakle, elita je morala s nekim novim financijskim entitetom dogovoriti potpuno nove i drugačije uvjete skrivanja tog novca i nove načine njegovog ubacivanja u legalne financijske tokove. Drugo, radi postroženih međunarodnih mehanizama financijske kontrole i registracije novčanih transakcija, više nije bilo moguće kao prije prebacivati te skrivene krvave balkanske milijarde, pa je novac nakon izbijanja afere Hypo na neko vrijeme trebalo, da tako kažem, parkirati na neko sigurno mjesto na čuvanje. Time je novac, gdje god da je u tom trenutku prebačen, jednostavno zamrznut. Povjerenici koji su ga prebacili nominalno raspolažu tim računima, ali kako ne smiju obaviti niti jednu jedinu transakciju da ne bi otkrili skrivene milijarde, gotovo je jednako kao da taj novac trenutno niti nemaju. Treće, afera Hypo je u dobroj mjeri razotkrila ovaj tranzicijski sistem i mnogi dokumenti koji potvrđuju i dokazuju cijelu ovu priču i teoriju otkriveni su upravo tijekom austrijske istrage afere Hypo. Austrijski su istražitelji jednostavno došli preblizu balkanskim moćnicima i razotkrili su tu balkansku tranzicijsku šemu. Ukratko, ušli su u trag krvavih balkanskih milijardi, a dokumenti su dokazivali cijeli taj sistem iza Agrokora. Sam Agrokor i Ivica Todorić našli su se identificirani u više strogo povjerljivih dokumenata iz austrijske istrage i utvrđen je trag prebacivanja novca s tajnih računa preko Hypo grupe Todoriću, Agrokoru i s njima povezanim pravnim osobama. Sustav iza sheme Agrokor bio je ozbiljno ugrožen aferom Hypo i u jednom trenutku bilo je jednostavnije prepustiti Agrokor i Todorića financijskom slomu nego ugroziti cijeli sistem kojim su oni godinama bili ključni tranzicijski paravan. Za razliku od austrijskog parlamenta i nimalo slučajno, Hrvatski sabor je u više navrata, podjednako onaj s HDZ-ovom i onaj s SDP-ovom većinom, izbjegao formirati istražno povjerenstvo u slučaju afere Hypo. Prvi je to odbio učiniti tadašnji šef antikorupcijskog povjerenstva sabora, SDP-ov Željko Jovanović, koji se formalno pokrio prosljeđivanjem sve dokumentacije državnom odvjetništvu, dok je HDZ-ova većina cijelu aferu otvoreno zataškavala i prikrivala. Brojni su dokazi koji ukazuju na podijeljenu odgovornost dvije najveće političke stranke u Hrvatskoj u slučaju afere Agrokor i afere Hypo, u kojem slučaju da je došlo do parlamentarne istrage, mogla se spriječiti kasnija financijska katastrofa s Agrokorom. Ali ni vlasti, ni opoziciji to podjednako nije bio interes. Naše su institucije odlučile ignorirati sve dokumente koji su ukazivali već te 2013. godine, ali i ranije, na sistem iza Agrokora. Radi se o dokumentima koji dokumentiraju i dokazuju cijelu ovu teoriju. Primjerice, strogo povjerljivi izvještaj Sigurnosno-obavještajne agencije iz svibnja 2007. godine o poslovanju Hypo Alpe Adria grupe. Dokumente o povezanosti duhanske mafije s tajnim računima kod Hypo grupe. Tajni dosije Ministarstva financija o tajnim računima Ministarstva financija kod poslovnih banaka.
strogo povjerljivi dosje Ministarstva financija o poslovanju Hypo Grupe iz 2001. godine. Strogo povjerljivi dosje Agrokor Ministarstva financija Republike Hrvatske iz 2000. godine. Privatna dokumentacija koju su austrijski istražitelji pronašli u kompjuteru Wolfganga Kulterera, bivšeg čelnika Hypo Grupe u Klagenfurtu. Zatim dokumenti Hrvatskog ureda za sprječavanje pranja novca o financijskim transakcijama preko Hypo Grupe. Potom specijalni izvještaj Austrijske narodne banke o reviziji poslovanja Hypo Grupe iz 2006. godine. Due diligence analiza poslovanja Hypo Grupe iz 2007. godine. Zapisnici o tajnim sastancima Roberta Ježića i Wolfganga Kulterera. Potom tajni privatni dnevnik bivšeg šefa Hypo Grupe Tila Berlina, otkriven u austrijskoj istrazi. Projekt Berthold, strogo povjerljivi izvještaj o financijskim transakcijama Hypo Grupe iz 2007. godine. Projekt Focus, strogo povjerljivi izvještaj o sumnjivim kreditnim plasmanima Hypo Grupe iz studenog 2009. godine. Te tajni dokument Pokrajinskog suda u Vaduzu o tajnim računima i financijskim fondacijama osnovanim u Lihtenštajnu koje porijeklo novca vuku iz Hrvatske. Jedan od ključnih dokumenata koji mi je u potpunosti potvrdio trag informacija o zajedničkim tajkunskim operacijama s tajnim računima tajkuna iz Hrvatske i Srbije dobio sam zapravo sasvim slučajno. U prosincu 2013. godine na sastanak u Klagenfurt pozvao me tadašnji glavni istražitelj CSI istražnog tima u aferi Hypo, Christian Boller. Prvo što mi je rekao kad smo se sastali bilo je: prije nekoliko godina, kad smo se vidjeli, mislio sam da je sve što si napisao o aferi Hypo uglavnom nekakva teorija zavjere. Sad, kad sam imao osobno priliku vidjeti sve dokumente i trag novca, bojim se za vlastiti život. Strah me da me ne ubiju, ili mene, ili nekog od moje obitelji. Gdje god da taknem, tu su ispremrežene obavještajne, financijske, političke, bankarske i tajkunske veze cijelog Balkana. Gdje god pokušam razbiti tu šemu, pojave se neki špijuni. Sve su to premoćni ljudi, tvrdio mi je sam Boller. Na svom tabletu Boller mi je otvorio fajl s nečim što je kasnije postalo poznato kao schema Beko. Radilo se o istrazi na kojoj je u tom trenutku radio, a schema je prikazivala povezanost srpskih tajkuna Milana Beka i Miroslava Miškovića preko šeme Hypo s operacijama u šemi Agrokor. Osim toga, bio je to puno važniji trag koji je vodio i do velike londonske investicijske banke Barclays Bank, čiji je izvršni direktor samo godinu dana ranije, u srpnju 2012. godine, dakle opet nakon izbijanja afere Hypo, podnio ostavku zbog takozvanog Libor financijskog skandala. Većina operacija iz Bollerove šeme obavljena je preko tajnih računa kod Hypo Grupe, a novac je pran po šemi Beko u operacijama preko Raiffeisen Bank Beograd, Komercijalne banke Beograd, Hypo banke Beograd, Barclays Bank London, Hypo banke Salzburg, UBS Bank Zürich i Ciparske Popular banke, kao i Barclays Bank u Nikoziji. Dok se Boller nije snašao, mobitelom sam fotografirao dokument na njegovom tabletu zajedno s brojem i oznakom istrage koju je vodio. Tako je schema Beko postala u ovoj mojoj 20-godišnjoj istrazi ključna karika koja je nedostajala da se cijela priča argumentirano i dokumentirano poveže i zaokruži. Osim toga, schema Beko bila je još jedan izuzetno važan dokument koji trag krvavih balkanskih milijarda vodi prema financijskom Londonu i jednoj od tamošnjih najmoćnijih investicijskih banaka, Barclays Banci. Zato i Todorićev bijeg u London nije slučajan odabir tajkunskog utočišta. Uostalom, tamo je i nakon puštanja iz pritvora otišao i njegov beogradski partner Miroslav Mišković. U pokušaju da se domognu Londona, svojevremeno su uhapšeni i austrijski šefovi Hypo Grupe, a činjenica da je tamo bilo i sjedište jedne od zajedničkih srbijansko-hrvatskih banaka preko koje su započele operacije pranja balkanskih milijarda dovoljno govori sama za sebe. Uostalom, i u operaciji preuzimanja vlasništva nad slovenskim Merkatorom,
Todorić se poslužio londonskom schemom i preko britanskog LTD-a odradio financijske transakcije u tijeku preuzimanja Mercatora u kojima je, blago rečeno, na sumnjiv način preko londonskog društva s ograničenom odgovornošću prebačeno oko 1 milijardu eura. Dokument o tome otkrio sam sasvim slučajno, kad je Todorić u procesu preuzimanja Mercatora na sve nekretnine ovog trgovačkog lanca kao glavnog vjerovnika za dug u visini od nevjerojatnih 1 milijardu eura, što je višestruko više od same vrijednosti Mercatora, upisao upravo taj misteriozni londonski LTD. Takva operacija sasvim sigurno prema svim trenutnim europskim direktivama ostvaruje više indikatora na operacije pranja novca. Usprkos tome, nadzorne institucije u Hrvatskoj prije više od 2 godine kad sam otkrio ovu Todorićevu londonsku operaciju nisu poduzele nikakve zakonske aktivnosti kako bi utvrdile ove tokove novca i stvarnu prirodu ove Agrokorove financijske operacije. To je ono najbitnije kod afere Agrokor i glavni motiv zbog kojeg se HDZ-ova vlada na nespretan, netransparentan i upitno zakonit način umiješala u rješavanje krize u Todorićevom koncernu. Nameće se pitanje, je li glavni motiv takvog političkog uplitanja vlasti, i to praktički svih razina vlasti, zakonodavne, izvršne i sudske, zapravo pokrivanje i skrivanje tragova milijardi koje su od 90. godina pa sve do onoga što možemo nazvati padom Agrokora, preko tog privrednog sistema ubacivane u legalne financijske tokove. Jer da je došlo kojim slučajem do stečaja koncerna, u zakonitim postupcima, u zakonitom stečajnom postupku, stvari bi manje više bile transparentne i što je najgore za njih javne. Kao što su svi stečajni postupci javni, a dokumentacija uglavnom na ovaj ili onaj način bila bi dostupna. Osim toga, u stečajnom postupku bi se potencijalno razotkrile sve ove financijske operacije preko Agrokora, što je očito trebalo spriječiti pod svaku cijenu. Hvala vam što ste nas gledali zadnjih 100 emisija Necenzurirano. Gledajte nas i sljedeći tjedan, jer mi objavljujemo što drugi ne smiju objaviti.